Drage moje Vukovarke, dragi moji Vukovarci, svi ovdje okupljeni, od srca vas pozdravljam i zahvaljujem i na ovom vašem dolasku, ali i na vašoj potpori. Ovdje iz Vukovara predstavili smo listu ljudi koji su godinama uživali, dobivali i dobit će 17. travnja ponovno povjerenje svojih sugrađana. Ljubi svoju zemlju, blagoslovljen Bog. To su stihovi s kojima mi krećemo, započinjemo i završavamo svaku našu kampanju, započinjemo svaki naš dan i započinjemo svako naše jutro i idemo s time u krevet spavati. To je naše. Hvala vam na ovoj predivnoj atmosferi večeras u Osijeku. Da se ovakav entuzijazam, ovakav elan, ovakva mobilizacija, ovakva želja za pobjedom osjeća i u Vukovaru malo prije, i u Virovitici, i u Koprivnici, i u Bjelovaru, i u Varaždinu, i u Čakovcu, i u Krapini, i u Sisku, i u Karlovcu, i u Rijeci, i u Puli, i u Gospiću, i u Zadru, i u Šibeniku, i u Splitu, i u Dubrovniku, i u Zagrebu. I zato vas pozivam sve skupa da zajednički ostvarimo pobjedu, da vodimo Hrvatsku još 4 godine i da ozračje bude pobjedičko kao što je pobjednički Osijek i Osječko-baranjska županija. Živjela nam vječna i jedina Hrvatska. Do pobjede!